Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam nešto više govoriti o infekcijama herpes virusima. Saznaćete što su zapravo herpes virusi i zašto vi oboljevate, koji su najčešći koji se javljaju u populaciji, što je jako bitno za reći. Na kraju emisije ću vam dati specijalnu recepturu za jedan čaj koji iznutra liječi ovakvu vrstu problema, a herpes kada imate na koži postoji jednostavni prirodni lijekovi koji vam mogu pomoći, a to ću vam sve reći u kasnijem dijelu emisije. Grupa herpes virusa sastoji se od 8 vrsta herpesa koji mogu izazvati različita oboljenja. Virus herpesa ulazi u tijelo kroz sitna oštećenja na koži ili na sluznici. Nakon toga se veže na živčana vlakna, te tako prenosi unutrašnjost tijela. Za virus herpesa karakteristično je da poslije prve infekcije se zadržava u organizmu i puno puta ili ponekad u nekim situacijama se nekad tijekom vašeg života može ponovno aktivirati. Ovo prevedeno znači neka ste se zarazili nekom od tih virusa herpesa i najčešće nekad u kasnijem dijelu života, a specijalno radi izuzetno pada imuniteta, ovaj se virus može aktivirati i stvarati opet puno veće probleme. Razmišljate da primarna infekcija herpesom se odvija kroz kontakt sa tjelesnim izlučevinama zaražene osobe. Kod primarne infekcije simptomi obično traju od 1 do 6 tjedana. Tijekom razdoblja latencije herpes virus ne uzrokuje simptome i nije prijenosan. S vremenom ovo razdoblje završava i virus se počinje širiti. Tako postaje prijenosan, ali još uvijek bez očitih simptoma. Ipak u prijelaznom razdoblju, kad se kod zaražene osobe simptomi povlače, zaraznost herpesa bude još uvijek prilično velika. Dakle, netko se zarazio herpes virusom, on je u određenom periodu imao virusni, čak imao značajnije simptome. I onda kad prođe recimo možda čak nekoliko tjedana, pojave se simptomi i oni se čak počinju pomalo smanjivati, osoba je prilično zarazna. Zato morate itekako voditi računa da nemate pretjeranih ili bilo kakvih kontakata, specijalno sa izlučevinama i slično sa osobama koji imaju herpes virus, jer bi itekako mogli oboljeti od ove vrste bolesti. Virus herpes ima 8 pojavnih vrsta koje se mogu različito manifestirati. Od navedenih vrsta najčešće u općoj populaciji se javljaju herpes simplex virus i varicella zoster virus, koji u pravilu ne dovode do značajnih oboljenja, no mogu izazvati neugodne simptome. Herpes simplex virusna infekcija zarazna je bolest koja je karakterizirana lokalnim izbijanjem malih bolnih mjehurića ispunjenih bistrom tekućinom koja ima 2 osnovna oblika. Dakle, herpes simplex je jedan možda od najčešćih virusa koji vi dobivate i to ono, kad razmišljate o tome imamo herpes, vjerojatno imate ovaj herpes simplex virus. On kao takav dolazi u 2 karakteristične vrste i oni se pojavljuju onda na specijalnim dijelovima našega tijela. Herpes simplex tipa 1 se naziva labijalni herpes na usnama. Prenošenje herpesa se odvija kapljičnim putem, primjerice kašljem, ljubljenjem te konzumiranjem hrane i pića nakon zaražene osobe. I ovo je super jednostavno, dakle oralnim putem, kontaktom, ljubljenjem ili rekli smo dijeljenjem zajedničke hrane i slično, vi ovaj virus lako prenesete, dobivate ga u svojoj usnoj šupljini pa ćete dobiti karakteristične simptome. Dalje razmišljate da kod primarne infekcije ovim virusom oboljeli najčešće pate od nervoze, blago povišene temperature i malaksalosti. Lokalno se na usnama javlja crvenilo, praćeno svrbežom ili peckanjem, a često i sitni mjehurići ispunjeni prozirnom tekućinom nalik na grozdiće. Kod pucanja mjehurića nastaju bolne rane koje se kasnije suše i zarastaju i to je jako interesantno za reći. To ćete dobiti ovaj dio u ustima, imate herpes. I postoji druga vrsta herpesa, simplexa, to je onaj genitalni herpes koji se prenosi naravno spolnim putem. I onda dobijete one nelagodne simptome, naravno na vašim genitalnim regijama, što je, ajmo reći, često jako neugodno. Dakle, može biti na usnama, može biti na genitalnoj regiji. Dalje razmišljate što će nam pomoći.
I kod ove današnje situacije razmišljamo kako deaktivirati viruse koji uzrokuju ovakve vrste problema na najbolji prirodan način. Postoji jedna izvanredna biljka koja ima snažna antivirusna svojstva koje ja obožavam i često preporučujem čak i mojim pacijentima i ona se naziva gospina trava. I prvi korak što će biti da u dućanima zdrave hrane ili ako čak sami možete nabavite čaj od gospine trave i pravit ćete ga na sljedeću situaciju. Prije svega pripremite 250 ml kipuće vode. Dodate jednu malu žlicu suhe gospine trave. Kada je voda zakuhala, isključite vatru i poklopite posudu. Ostavite 7 do 10 minuta i sada ovo vrsta čaja od gospine trave je gotova. Možete u nju bez problema dodati malo žlicu meda i recimo sok od limuna za nekakav finiji okus i malo zdraviju situaciju. I vi ovakvu vrstu čaja pijete recimo 1 do 2 puta dnevno i vaša situacija sa samim herpesom u organizmu će ići na bolju perspektivu. Ono što možemo reći, na ovaj način prirodno djelujete da uklonite herpes simplex iz tijela. Na kožna oboljenja smijete nekoliko puta dnevno staviti tekućniku u češnjaka i đumbira. I to je na situacija. Dakle, pijemo čaj od gospine trave. Iznutra djelujemo na uništavanje virusa na prirodan način, a izvana, rećemo lokalno, recimo na usnama imate herpes, možete stavljati mješavinu češnjaka i đumbir. I sve što trebate napraviti tekućinu. Dakle, procijedite češnjak i procijedite đumbir. Jednu tekućinu koju dobite možete lijepo promiješati i takvu tekućinu stavljate na vaše oboljele dijelove herpesa, recimo na usnama, čak i možda na genitalnim regijama. I to možete ponavljati 4 čak do 6 puta dnevno. Tekućinu mažite jer češnjak i đumbir imaju snažna antivirusna svojstva. I ovo je super jednostavna situacija. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Pijete čaj od gospine trave, pravite mješavinu od tekućina, češnjaka i đumbira, mažete lokalno i onda se dajete na potpuno prirodan način ukloniti probleme sa infekcijama herpesom. Da li vi imate kakav savjet, kako ste vi možda prirodno uklonjeni sami herpes? Pišite, naravno, komentirajte dolje, možda će veliki broj vas slušati, gledati i primijeniti možda i vaše savjete. A ukoliko vam se sviđa ovaj video zapis, naravno podijelite ga što je većem brojem osoba i da na ovaj način će ovakve informacije pomoći većem broju ljudi. I ukoliko želite moje svakodnevne savjete primati od mene osobno, dolje ispod video zapisa, naravno pretplatite se na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji izvanredan broj prirodnih lijekova koji vama mogu pomoći za određena kožna oboljenja. Koji je još jedan od tih prirodnih lijekova koji vama itekako može pomoći, otkrite u ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite. Pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.